Pozdrav ekipa, ja sam Toni, a ovo je lik pored mene je Marino, a vi gledate... Džumbo! Dobrodošli u novu epizodu, ljudi smo! Nakon 100 pitanja, 4 videa, vi ste pitali i pitali i danas odgovaramo na najtraženije pitanje ikad. Koja to pjesma u videu? Dosta drame. Dobro! Otis McDonald, not for nothing. Vrijeme je blagdan i zato bi ih trebali provesti svojim najbližima u veselju i smijehu. Zato ćemo se danas baviti tipovima smijeha, jer je smijeh lijek za sve, tako da ne dužimo pogledati. Kaže, utorak. Lol, mao, lol, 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 lol. Sjeća se ono svijetlo što sam ti pričao. Ono za snimljenje što smo ono sam ti rekao. Aha, ono, da. E, pa naručio sam ga. A u smiješno to kažem, ono. Naručio sam se naručio svijetlo. Da, normalno sviđaju. Tak je, na prste, evo. Ali vidi, skloni mi. Ne, ne, daj mi onaj drugi. A tebe je bilo! Mama! Vidi, odmah sam to skužio, odmah. A kralju, baš car, legenda, komičar, knica. Hvala na pogledima što nas pratite i dajete nam svu potporu. U komentari nam napišite kako se vi smijete i koji novi video želite vidjeti. Lajkajte nas, šerajte nas i subscribeajte se na Džumbus kanal. I zapamtite, ljudi smo.